lijep pozdrav. E sad bih napravio jedan bitan rezime u ovom videu. Pogledaj, ukratko ću samo tri funkcije prikazati grafički. F od x, g od x i h od x. Ostanite i pogledajte ovaj video do kraja jer je vrlo bitan, ima neke cake. Dakle, imamo neku funkciju, trebamo prikazati grafički. Ukoliko imate mogućnost to činiti kako hoćete, savjetujem vam ovako, tri koraka. Prvo, nađite nulu točku. Dakle, izjednačite funkciju s nulom, po formuli dobijemo dvije točke. Ova funkcija, x kvadrat minus 4x plus 3, kad se riješi ima dvije nulu točke, 3 i 1. Što to znači? Nulu točke su one točke gdje funkcija sječe os x. 3 nula i 1 nula, dakle 1 nula, 2, 3 nula, 1, 2, 3. Potom, nađite tjemen, možete ga na dva načina, po formuli, x tjemena, koje označavamo s x 0, minus b kroz 2, on je ovdje 2, a y 0 je minus 1, dakle 2 minus 1, to je to. Drugi način, ako već imate 0 točke, budući da je parabola simetrična, s obzirom na os koja prolazi njenim tjemenom, to znači da je i tjeme parabole točno između ovih nul točki. Prosjek između 1 i 3 je 2. Vidite, 2, već smo ga dobili ovako. I potom uvrstite dvojku u početnu funkciju f od 2 je 2 na kvadrat minus 4 puta 2 plus 3 i to je to. Sa tri točke imate sasvim dovoljno točki da skicirate parabolu. Ono što vi možete još ako želite, još jednu točku sa strane ubaciti, recimo f od 0. F od 0 je 0 na kvadrat minus 4 puta 0 plus 3 je 3. Evo recimo da je to tu negdje. To je prvi slučaj. Naravno, još sam nešto zaboravio. Obratite pažnju na parametara. Ako je on pozitivan, funkcija je smanj. To možemo odmah na početku ili na kraju. To vam je čisto kao neka provjera. G od x je druga funkcija. Minus x kvadrat plus 2x minus 1. Vidimo da je a negativan, dakle funkcija će biti namrgočena. I sad opet isto. Idemo nulu točku. Ubacimo parametre a je minus 1, b je 2, c je minus 1 u formulu za nulu točke. I što dobijemo? X1, 2, 1. Dobijemo jednu jedinu nulu točku. Što to znači? Ajmo dalje tražiti tjeme. Dobijem tjeme po ovoj formuli. Dobijem 1,0. Gledajte, kakva je to parabola? Imamo jednu jedinu točku. I namrgođena je, znači, ona neće sjeći os x, nego će dodirivati upravo u ovoj točki. E sad, radi preciznosti, jedna točka je premalo. Moramo nekoliko točki. E sad opet možemo na dva načina. Jedan način je, kao što smo prije rekli, skiciramo parabolu minus x kvadrat, mi znamo kako ona izgleda, ubacimo nekoliko točki, a ova ovdje, znači što znači minus x kvadrat? Samo se ograničimo na ovaj dio, ax na kvadrat, to je u našem slučaju minus x kvadrat. I sad je treba pomaknuti da tjeme bude u točki 1, 0, ali da oblik parabola ostane isti. Vidite? I ovo je naše rješenje, ovo je iscrpno. Drugi način, ako imamo samo jednu nulu točku koja je u jednoj tjeme, u tom slučaju morali bismo pronaći vrijednosti još nekoliko točki. Da, jedan iz tjeme, kao neko središte. E onda uzmemo x malo lijevo, 0, i neku desnu točku, 2. I ubacimo u početnu funkciju i dobijemo brojke. Pa uzmemo još jednu desnu, još jednu lijevu, što više točke imamo, mi smo precizni. 3 minus 3 na kvadrat je 9, plus 2 puta 3 je 6, minus 1, to je minus 4. Dakle, drugi način je da krenemo od ove točke i ubacimo još ovih nekoliko točki i spojimo ih i to je to. Sada slijedi treći slučaj sa funkcijom h od x. Treći slučaj u našem slučaju je funkcija h od x, 3x kvadrat minus x plus 1. Opet idemo, tražimo nulu točke, ipak prije možemo pogledati da je parametar a pozitivan, dakle smile. Parabola će biti ovako i tražimo nulu točke i što dobijemo pod korijenom? 1 minus 12, to je korijen iz minus 11, nije realan broj. Ova funkcija neće imati nulu točke, znači neće niti sjeći ni dodirivati os x. Tražimo tjeme, sad da definitivno moramo po formuli za tjeme, dobijemo 1 šestina, 1 dvanaestina. I sad kako skicirati parabolu?
Jedan od načina, znači opet na ova dva načina od malo prije. Jedan je da lijepo ucrtamo tu točku, znamo da je tijeme, znamo da parabola ovako nekako izgleda, međutim, naravno, radi preciznosti, moramo odabrati još nekoliko točaka i pronaći. Odabiremo x-eve, koji su, neki su lijevo od jedne šestine, dakle 0 i minus 1, a neki desno, 1 i 2, tako da dobijemo što više točke. To napravite sami i prođemo, jel, pronađemo parabolu. Ili drugi način, da skiciramo samo 3x na kvadrat. To je najlakše. Kad god jednadžba, nije jednadžba, stalno brkam jednadžba, je funkcija, znate šta, cijeli dan pričam i onda mi se riječi brkaju. 3x na kvadrat, skiciramo krivulju 3x na kvadrat, kako god ona izgleda, i potom je lijepo pomaknemo tako da tijeme nije 0,0, nego ovo naše dobiveno, 1/6, 1/12. Hvala što ste gledali ovaj video, u sljedećem krećemo malo i sa ostalim zadacima.